Evo nas natrag sa Helićem. Helić, jedan na daljinski najobičniji, zove se MJ Series, kineski naravno, kao što možemo vidjeti po pakiranju. Postoji crvena i žuta varijanta, mi smo dobili crveni, kao što možemo vidjeti. Ove, tu su nekakve upute sa cool joystickićem, vidjet ćemo je li stvarno takav ili je neki ružniji. Pri spajanju moramo ga pomaknuti gore dolje. Sa desnim kontrolerom ga pomičemo, to jest okrećemo, to jest rotiramo u nekom drugom smjeru. Pa da vidimo šta je sve unutra. Opa! Mali helikopterić. USB usred joysticka, to još nisam vidio, moram priznat. Malo ga zoomiraš Znači ovo je za throttle ili ti ga gasi podizanje, ovo je za rotaciju istoga. USB ne znam čemu služi, morat ćemo spojiti, vjerojatno za punjenje nečega. Ima lampice i vidit ćemo sad kako to radi, ovdje je zašarafljeno. Znači još jedna jako zanimljiva stvarčica, ovdje su vjerojatno baterije od daljinskog, a ovdje se, znači ovaj USB koji smo se čudili, se zapravo spoji točno ovak ovdje, ima postolje gdje Helić zapravo stoji na daljinskom i puni se. Znači mali USB port koji tako ne izgleda i spoji se direktno u sredinu daljinskog. Očarafit ćemo da vidimo koje baterije idu. 4AA baterije. Sony hook me up. Evo ga, pa tu imam neke 4 Sony baterije. Sve zajedno. Dosta jednostavno, znači postavljanje, dame. Kako vam se i činilo. Uređaj se pali tako da ovaj tu gumb pritisnemo i svijetli crvena lampica. A dok na helikopteru upalimo tu pri ovom USB-u isto sklopkicu i onda kako se zove isto svijetli crvena lampica. Sad je to navodno konektano. Ili nije? Opa, opa, opa!